Pa lijepa je ona. Nije, brate, ovako je lijepa. Pa lijepa je, što pa? Foto šopirana. Marijana ulazi prva, Vučetić drugi. Bravo, bravo, bravo. Sramite se. Policija je rekla da se žena ne smije dirati, izlazite van. Kako se ti odlata? Ona nije imenč. Maknite se čvrata. Kako mogu ući obaviti svoju vijećničku dužnost i reći da se... Tako je sada gamarenost. Jel ozbiljno, hoćemo li odmah? Evo, pri kamerama. Kako se vi zove? Čemo za policiju. Kako nije bitno? Pa jako je bitno. Za policiju. Ili mi prijetite vi? Molim vas, pozovite policiju. Čovjek se nagurava ovdje i prijeti. Prijeti mi ovdje neki čovjek, kaj da će poji za maren. Da je on tako ne poja za maren. Zove policiju. Kako se vi zovete? Vi znate ovo, gospodina, gospoda, da ste tajni zaštite gradske vijećnike, molim vas, napite, gospodina. Ko je gospodina? Sramota! Alo, ko je ovaj, gospodina? Sramota! Alo, ej, načujete vi, nemojte meni izazivati, molim vas. Ko je ovaj, gospodin, napite ga s vrata, zašto ovo radiš? Znači, sada niti zaštite osobe, ovdje rade na tebi. Alo, ej, čuješ? Pa kuda je ovo? Stani, tu, ne gore više. Policija je naša! Policija je naša! Bolje zaštita. I on je meni i ja. Prijetio mi gospodin da će poji za Maren. Volja što stupite po svojoj nadležnosti. Rekao čovjek da će poji za Maren. Ja ne znam, on mora pojesti 105 kila. Ako more, svatom u čast. Volja se, pozovite. Pozovite ga na obavljanje razgovor, najmanje. Prijetio, ja se bojim za svoj život. Čovjek će me poji za Maren. Gradska vijećnica grada Zadra. Upravo je u tijeku sjednica gradskog vijeća. Mene su ovi građani izabrali da predstavljam njihov glas u gradskom vijeću. Ja to doista želim. Želim reći i sukladno svoje prisjeti. Kako se zove ovaj? Braniti zakon. Kako i ne znaš, što ti je šef? Hrvatske, kako se zove? Ne možemo reći kako? Evo, pitanje. Želim da svi mi vijećnici uđemo i da ja uđem, naravno. Dobro. Jer mislim da sam glas ovih ljudi koji su mi ovdje došli dati podršku. Hvala im. Jer nijedan vijećnik danas nije dobio osobnu podršku osim mene. Dobro. Ovdje su došli građani koji su mi došli dati podršku da ja uđem i da kažem što je jako važno za Republiku Hrvatsku, za naš grad Zadar, za našu slobodu, za našu djecu, da kažem probleme i da rješavamo rebalans, dakle, u nastavku. Dobro. Se određeni uvjeti za dolaske u javne ustanove. Svaka javna ustanova je dobila zadatak da provodi tu odluku na način na koji će se oni organizirati. Neko je angažirao zaštitare, neko je svoje djelatnike i tako dalje. Znači, ja jutros kad sam došao na posao, mene je čekao moj nadređeni, pitao me koju potvrdu, ja sam uredno pokazao da imam. Nebitno je sad zašto je podijelo tamo vama koji su te uvjeteni i ja sam ušao na svoje radne mjeste i ja sad radim. Znači, ta odluka se odnosi na sve građane Republike Hrvatske i moramo im se svi predodavati. Da li je ona sad zakonita, ustavna, to nisam ovlašten odlučivati ni ja nigdje. Znači, postoje uvjeti, odlučuje Ustavni sud na zahtjev određene informacije građana. To vi svi znate jako. Ja vas cijenim. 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 Ja vas cijenim
zaštitar koji je angažiran od strane grada Zadar po zakonu o privatnoj zaštiti može uporabiti sredstva prisile da bi osigurao objekt komu je. Postupite po mom strahu. Gospodine. Župan se boji od mog kolege Pupića Bakrača zato što je ovaj napisao komentar na Facebooku. Ja se bojim zato što je glavni zaštitar u gradu Zadru od ove tvrtke Mediterran Security meni reka da on kao ljude poput mene pojede za doručak. Ja sam sad u strahu, ne mogu stati ovdje koliko mi se trese. Ja vidim da vidim ne trese ja vidim. Se, baš sam pre... Ja vas postupite po tom. Zaštitite mene, moj integritet. Hoćete se sad prestati tresi i vikati. Znači, pođite sa mnom prvo policijsku postaju, podnesite zahtjev za kazneni progon. A ne može se na licu mista kršenja javnog reda i mira, gospodin upućuje javno pred kamerama prijetnju gradskom vijeću.